Dragi učenici, dobrodošli na sat razrednika za prvi i drugi razred srednje škole. Ja sam Josip Strija i danas ću vam nešto reći o Google Keep alatu, odnosno o mogućnostima olakšavanja planiranja našeg rada, učenja i slobodnog vremena. Upoznat ćemo se danas s aplikacijom Google Keep, njezinim mogućnostima izrade popisa, napomena, bilješki. Ono što nam treba je olovka i nekakav papir za zapisivanje bilježaka i naravno mobitel i računalo kako biste isprobali sam alat, odnosno kako biste vidjeli što sve možete u alatu Google Keep. Što je Google Keep? Google Keep je aplikacija namijenjena brzom i jednostavnom bilježenju zabilješki koje se isto tako jednostavno spremaju i organiziraju. Znači nekakav popis zadataka, popis knjiga koje treba posuditi u knjižnici, pročitati ili slično. Tu su, isto tako možete uvrstiti i popis svih obaveza recimo koje morate odraditi za sljedeći tjedan, a možete ga naravno koristiti i privatno kako biste zabilježili sve važne privatne obaveze i datume. Jednostavno stvaramo u alatu zabilješke s tekstom, listom zadaća, zvučnim zapisom ili slikom uz dodatak teksta. Svaku zabilješku je moguće obojiti u drugu boju kako bi se lakše razlikovale, a aplikacija se može koristiti na mobitelu, tabletu, računalu kao samostalna aplikacija ili kao dodatak internet preglednik. I ono što je važno da ako jednu bilješku unesete u aplikaciju na tablet, ona će se sinkronizirati i bit će prikazana i na računalu, znači svugdje gdje otvorite Google Keep. Koje korake ćemo proći? Izradit ćemo bilješku, potrebno je na svojem računalu otići na ovu adresu ili možemo otići na mail ako imamo otvoren račun u Gmailu, pokazat ćemo kako to izgleda. I pri vrhu je dovoljno kliknuti zapišite bilješku, unijeti svoju bilješku i kliknuti gotovo. A ono drugo što možemo odraditi je to da bilješku možemo urediti, organizirati i arhivirati. Možemo izraditi popis, spremiti crtež kao napomenu, označiti, obojiti ili prihvaćiti napomenu, arhivirati bilješke i popise i podstaviti podsjetnik za bilješke. Na kraju možemo pokazati kako ćemo dijeliti bilješku s drugima, recimo iz razreda ili možda iz obitelji. Evo krenimo, nećemo odmah ići na Keep Google HR, postoji čak jednostavniji način da dođemo do aplikacije, dovoljno je otvoriti svoju Gmail adresu, znači svoj poštanski pretinac sa Gmail nastavkom. I kad otvorite Gmail, ovdje u ovom krugu sa ovim kvadratićima postoji mogućnost odabira same aplikacije. Evo kod mene je ovdje malo pri dnu, znači radi se o ovoj žutoj žaruljici i piše nam Keep. Kada to kliknete, otvorit će vam se ovakav prostor koji je eto kod mene namjerno prazan kako bih vam što jednostavnije pokazao kako ćete napraviti novu bilješku. Možete kliknuti na bilo koje od ove tri ikonice, znači možemo kliknuti na novi popis, na novu bilješku sa crtežom ili na novu bilješku sa stilom. Ali možemo i kliknuti ovdje gdje piše zapišite bilješku pa ćemo dobiti još više mogućnosti. Upisat ćemo naslov bilješke, evo recimo popis za knjižnicu. Popis za knjižnicu i dodat ćemo, ova prva ikonica je alarm za podsjetnik. Možemo odabrati ove ponuđene datume i ponuđeno vrijeme, ali možemo odabrati datum i vrijeme. Znači možemo odabrati, evo recimo da to bude sutra, možemo odabrati vrijeme, znači jednostavno ćemo ga upisati u 10 sati i recimo 15 minuta i možemo
označiti da želimo da se svaki dan, tjedan ili mjesec taj alarm ponavlja, ili prilagođeno, znači da se ponavlja dva puta, tri puta. Evo, stavit ćemo da nam se alarm pojavi tri puta i da se onda više ne pojavljuje nakon toga. Kad kliknete završeno i spremi, dolje ćete vidjeti da postoji mala oznaka da se alarm uključuje sutra u 10 sati i 16 minuta. Preskočit ćemo za sada ovu drugu ikonicu, to je dodjeljivanje suradnika, jel da, u samu bilješku, ali zato imamo ovu malu paletu, ikonicu palete, gdje možemo promijeniti boju. Možemo promijeniti boju našem popisu. Evo, neka bude recimo zelena. U sam naš popis možemo ovdje dodati i sličicu, pa ćemo evo i to isprobati kako to funkcionira. Znači, osim, evo, sličica je ovdje, osim našeg naslova i naše bilješke, možemo svakoj našem novom unosu dodati i fotografiju. Ova zadnja ikonica je arhiviranje, to nećemo sada koristiti dok ne spremimo našu bilješku. Ako kliknemo na ove tri okomite točkice, imamo više mogućnosti. Znači, možemo izbrisati bilješku, možemo dodati oznaku kako bismo lakše pronašli naše bilješke koje smo upisali. Možemo dodati crtež, možemo kopirati ovu bilješku koju smo napravili, možemo prikazati potvrdne okvire, kopirati tekst u Google dokumente ili dohvatiti tekst sa slike ako ga ima. Evo, mi ćemo ovdje dodati potvrdne okvire. Što to znači? To znači da će svaka stavka popisa imati mali kvadratić ispred kojega možemo označiti kvačicom ako smo ga odradili, jel da, ako smo napravili tu aktivnost. Pa evo, možemo najprije napisati produljiti posudbu. Možemo dodati još jednu stavku, posuditi atlas. Evo ga, kaže nam Google Keep da bismo uvukli, možemo povući stavke na svojem popisu ili upotrijebiti prečac CTRL plus ova uglata zagrada, to sad nećemo raditi pa ćemo kliknuti shvaćam. Ako smo zadovoljni s našim popisom, možemo kliknuti zatvori i on će nam se pokazati evo ovdje sa strane. Znači, dodali smo mu naslov, dodali smo dvije aktivnosti koje želimo odraditi i imamo, dodali smo mu jednu sliku, fotografiju. E sad, ako nešto od toga odradimo, dovoljno je samo kliknuti na ovaj kvadratić i zadatak će biti određen. Dodat ćemo još jednu bilješku, ali evo, idemo iskoristiti ove tri ikonice koje imamo sa strane. Zanima nas ova srednja, nova bilješka s crtežem. Jednostavno nam se otvori platno u kojemu je onda moguće šarati i moguće pisati, upisivati znači bilješke kako, ili nekakve crteže kako nama odgovara. Imamo sve one moguće alate gore, znači možemo promijeniti boju pisanja, možemo promijeniti vrstu, veličinu. Evo ga, da bude ovako prozirno, znači marker. I kad smo zadovoljni s time što smo odradili, jednostavno se vratimo na ovaj korak i imamo naš crtež, odnosno našu bilješku spremljenu automatski, jel da, naš novi popis, našu novu bilješku. Isto tako možemo joj dodati naslov, pa ćemo napisati crtež. I možemo upisati napomenu, znači nacrtajte svoj crtež. Kad kliknemo zatvori, evo, pojavit će nam se naša nova bilješka sa strane. Još ćemo dodati jednu bilješku, evo, kliknut ćemo na novi popis. Možemo urediti boju, evo, neka bude narančaste boje. I dodat ćemo oznaku, to je ono što smo
preskočili. Što to znači? To znači da možemo dodati oznake koje su nam ovdje s lijeve strane, znači posao, osobno ili inspiracija, kako bismo na neki način klasificirali naše bilješke. Evo, mi ćemo dodati novu koja će se zvati škola. Google Keep nam nudi da izradimo školu. I kad smo to napravili, ovdje dolje ćemo vidjeti tu oznaku, a pokazat će se i s ove desne strane. Upisat ćemo naslov. Zadaci za školu. I upisat ćemo jednu aktivnost i kliknut ćemo na zatvori. I sad kad nam trebaju, ako imamo jako, jako mnogo bilježaka, kad nam trebaju samo one bilješke koje su vezane u školu, dovoljno je kliknuti ovdje sa strane na školu, jer tako smo ju označili, i lijepo ćemo dobiti samo te bilješke. Evo ga, možemo se vratiti na početak. Dodat ćemo još jednu novu. Recimo da se zove grupa i tu ćemo upisivati zadatke za grupu A. Osim što možemo isto tako dodati sličicu i sve ostalo, možemo dodati suradnike. Dovoljno je kliknuti na suradnike i upisati osobu, odnosno e-adresu s kojom se dijeli, pa ćemo evo mi podijeliti s mojom Gmail adresom. Vi na taj način možete dodavati svoje nastavnike, odnosno svoje kolege iz razreda i s njima podijeliti bilješku. Dovoljno je kliknuti spremi i zatvori i ta je bilješka podijeljena sa osobama koje ste odabrali. Kao zadnji korak, ono što još možete napraviti je to da neke bilješke koje su vam važne, osim što ih naravno možete premještati, slagati onako kako vama odgovara, neke koje su vam važne možete prikvačiti za vrh kad odete mišem na samu bilješku. Pojavi se ova mogućnost prikvači bilješku. I kada to kliknete, te prihvaćene bilješke će biti ovdje gore prikazane, dok će ove ostale biti ispod njih. Ako vam to više ne treba, jednostavno otkvačite tu bilješku. Evo, toliko o korištenju Google Keepa, to su stvarno osnove, ali mislim da ga možete na ovaj način koristiti za bolju organizaciju rada i u ovoj nastavi na daljinu, a i kasnije naravno u svojim svakodnevnim aktivnostima. Ja ću vas moliti da zadatak za zadaću na ovoj poveznici, znači na kojoj smo bili, keep.google.com ili u aplikaciji na svojem tabletu ili mobitelu ako ste ih instalirali, izradite nekoliko novih bilješki, dodajte im fotografiju ili nekakav drugi sadržaj, znači možete dodati sličice, možete dodati tekst, možete kopirati poveznice, što god vam padne na pamet, a jednu bilješku podijelite s nekim iz razreda. Na poveznici ovoj dolje dodajte snimak ekrana svojeg uratka kako bismo vidjeli što ste to napravili. Do neke sljedeće teme ja vas srdačno pozdravljam.